Pa hvala Marine na ovom uvodu. Lijepi pozdrav svima i sretan Međunarodni dan mladih i od mene. I to posebno Ustavnom sudu, a reći ću vam ukratko i zašto. Hvala svima vama koji ste početkom ove godine pratili proces izmjena i dopuna zakona, odnosno trenutak predaje zahtjeva za ocjenu ustavnosti kojeg smo predali zajedno sa 44 saborska zastupnika i zastupnica Ustavnom sudu. Zahtjev za ocjenu ustavnosti pripremali smo sa pravnim stručnjakom sa Pravnog fakulteta Sveučilišta u Rijeci, docentom doktorom znanosti Matijem Milošom. I ja ne bih zapravo previše duljila oko zakona o savjetima mladih, ali bih htjela prenijeti vam danas poruku zašto su savjeti mladih u ovom kontekstu važni i zašto je reprezentativnost mladih važna. Prvenstveno, zakon o savjetima mladih je jedini zakon koji eksplicitno spominje mlade u Hrvatskoj. Savjeti mladih osnivaju se kao savjetodavna tijela općinskih i gradskih skupština, odnosno županijskih skupština, i oni su zapravo direktna poveznica mladih u nekoj lokalnoj sredini i donositelja i donositeljica odluka. Zakon o savjetima mladih zapravo omogućuje da se mladi uključe u procese donošenja odluka i to prije službenog izglasavanja neke odluke. Sve zapravo polazi od toga da mladi jesu glavni akteri u rješavanju problema s kojima se svakodnevno suočavaju. Izmjene i dopune zakona koje je usvojen prošle godine bile su pretežito kozmetičke, ali ono što je unazadilo participaciju mladih je ideja osnivanja Nacionalnog savjeta mladih Republike Hrvatske. Vjerujem da ste pratili sve one kontroverzne rasprave u Saboru, odnosno kada je izmijenjeno izvješće s javnog savjetovanja, kojim su zapravo preko noći i iza zatvorenih vrata naknadno prihvaćeni, prethodno odbijeni prijedlozi mladeži HDZ-a oko osnivanja Nacionalnog savjeta mladih. Izmjenama i dopunama zakona je zapravo osnovano to nadtijelo, Nacionalni savjet mladih Republike Hrvatske, koji ima zakonske ovlasti da koordinira rad svih lokalnih savjeta mladih, i zapravo time direktno povređuje ustavnu odredbu autonomije jedinica lokalne samouprave i krši ustavno načelo supsidijarnosti. To je nekako u temelju argumentacije koja se nalazi u zahtjevu za ocjenu ustavnosti. Da se razumijemo, nismo protiv sudjelovanja članova i članica političkih pomladaka u savjetima mladih, ani u Nacionalnom savjetu mladih Republike Hrvatske, ali ne možete onda takvo tijelo nazivati reprezentativnim i neovisnim. Nažalost, poprilično razočaravajuće za sve mlade koji u svojim lokalnim sredinama se zaista trude poboljšati položaj mladih i zaista žele napraviti neku promjenu, Nacionalni savjet mladih Republike Hrvatske u tom kontekstu postao samo još jedna ekskluzivna struktura mladeži samo jednog političkog pomlatka. Za razliku od toga, mi bismo voljeli vidjeti da su članovi i članice političkih pomladaka bolje prihvaćeni, odnosno na neki način više uključeni u rad svojih matičnih stranaka. Sudeći prema analizi predizbornih kampanja, odnosno analizi izbornih listi, ti se mladi, nažalost, nisu uspjeli pozicionirati i zauzeti značajnije pozicije, pa bih zapravo ovime otvorila prostor Josipu da nam kaže koji su glavni zaključci analize i da nam ukratko predstavi publikaciju koju smo izradili.